Pa dobro ste rekli, mislim da je lokomotiva pravi primjer načina kako treba uvoditi te mlade igrače, dati im priliku i stavljati ih, jer ja kad pogledam svi ti igrači koji su sada izašli iz lokomotive i Stojković i Kačevenda i Šimić i Aliju i ovi mlađi sada Šotiček, Krivan, svi su oni igrali protiv Hajduka kad smo bili i redovito smo ih mi pobjeđivali, pod mi mislim Hajduk. I međutim, ti igrači su došli dobili priliku u seniorskom nogometu i istrpilo se njihove pokreške. Moramo reći da igraju u Lokomotivi koji nema takvog pritiska Pritiska rezultata. kao Hajduka i Dinama, jer recimo Čabraja koji radi fantastičan posao, ne dobije 8 utakmica za redom. Bilo I je nema drame. i nema drame, nikome nije bilo palo na pamet dovesti pitanje da li će Cabraja ostati na treningu, nego znaju, vjeruju njegov rad, vide kako radi i znaju da će to nakon nekog vremena doći na svoje, mislim.